Dva početnička pitanja koja stalno dolaze pitanja od kojih se dižu e, dlake na glavi stručnjacima e, na Balkanu koji zaboravljaju da su i oni nekada davno bili početnici, imali stotine pitanja i stotine nepoznanica i zato evo ova dva koja su došla možda minuticu, dvije vremena a, ćemo izgubiti čisto da pojasnimo ljudima jer toliko je pitanja ne bi stalo u stotinu videa, međutim evo tu i tamo idemo o, pojasniti izraz koji često vidim kako da prebacim pare na kripto novčanik. Kako da prebacim pare? To je jedan od, jedna od pitanja. I drugo pitanje koje često vidim kaže koliko kriptovaluta može stati na taj ili bilo koji novčanik, koliko on ima memorije i tako dalje. Wow, je li tako? I sad onako, dižu se kose na glavi stručnjacima, rugaju se, podsmjehuju e, tim svim novim ljudima u kripto svijetu, e, bez imalo poštovanja prema svim tim novim ljudima, a svi bi htjeli da crypto adoption ide tako da svi živi koriste kriptovalute, a svi bi se ismijavali početnicima i njihovim početcima. I zato, onako, u kost, znači, ljudi, vi na Ledgeru, Trezoru... Tangemu, bilo koji kripto novčanik, nebitno koji imate, gdje ste ga kupili, kad ste ga kupili uh, i da li ste ga uopće kupili. Vi možete imati 100 dolara bitcoina, a možete imati 100 milijuna dolara bitcoina. Znači, već smo to prošli i nećemo se ponavljati. To je video od jučer prekočer svakako pogledajte ovaj, što su kripto novčanici i zašto oni uopće služe i da su oni samo ključavi da bi vi došli do svog. Tog, u ovom slučaju Bitcoina, ali općenito do svojih kriptovaluta. Znači, neograničeno, koliko god vi možete posjedovati, kupit, potrošit, da li ste prodali bubreg pa kupili Bitcoin, nebitno je, koliko god imate toga, sve vam to može stati. Znači, nema, nije to ona USB stick, pa može stati, staviš dva filma pa ne može treći, ili ona nekadašnja, ona floppy kartica pa staviš pet slika, ne može šesta. Nije to CD, pa na CD može stati toliko i toliko memorije, znači, kužite, to je, to je broj jedan. Broj dva, kaže, želim staviti pare na, krip, na, na novčanik. Kako da stavim pare na novčanik, znači, to je, ajmo se odmah vratiti opet korijenima pa pogledajte onaj video. Znači, na kripto novčaniku drže se kriptovalute. Nemam sad novčanik ovdje u sebe, htio sam pokazati ovaj običan novčanik koji mi imamo gdje se drže novci. Novac, papirnati novac držite u džepu, kužite. Na kripto novčaniku ne držite pare, ne držite novac. Sa tim parama, sa tim novcem, na mjenjačnicu ćete otići kupiti kriptovalute i onda ćete kriptovalute prebaciti na novčanik. Novčanik za kriptovalute služi za držanje kriptovaluta. Znam da za one koji su pro u kriptu davanje ovakvih odgovora zvuči onako ajme majko, međutim mislim da je bilo potrebno da kratko riješimo ove dvije enigme, a biti će ih još puno i vjerujem da ćemo ih sve riješiti ovdje na kanalu. Što vi mislite o ovome? Napišite u komentar, nekoga ćemo možda izvući, možda neko osvoji novčanik. Dajte like, pretplatite se ako još niste i vidimo se u idućem videu. Pozdrav!